Lijep pozdrav poštovani gledatelji, vrijeme je za ovo tjedno izdanje Kronike Virovitičko-podravske županije. Ostanite s nama. Zašto je poskupio parking u Virovitici? Hoće li se ove godine konačno graditi bazen i moraju li zaposlenici gradske komunalne tvrtke Flora VTC strahovati za posao? Dio je to pitanja koja su obilježila aktualni sat sjednice gradskog vijeća, na kojoj je među ostalim najavljeno i rušenje drvoreda u Palmotićevoj i Franjevačkoj ulici. Stanovnici tih ulica izjasnili su se da žele ukloniti stabla koja stvaraju veliku štetu na komunalnoj infrastrukturi. Probleme stvara na nogostupu, ali i ispod zemlje. Stanovnici Palmotićeve ulice već godinama strahuju od drvoreda, koji je postao jedna od tema gradskog vijeća. Ne samo što je napravio štetu na infrastrukturi, mislim na nogostupima i na samoj cesti, nego je sad i neke ograde nadigao, pada im iglice, im padaju u rine i ljudi su izrazili veliko nezadovoljstvo, a pogotovo sad kad je bilo ovo nevrijeme, ljudi su otvoreno zvali na komunalni infocentar i mene, bojeći se da im stablo ne padne i ne ošteti kuću. Većina se stanovnika u anketi koju je proveo mjesni odbor složila da je vrijeme da se stabla uklone. Mi smo sukladno tome stavili u proračun grada Virovitice, u program gradnje za ovu godinu, uklanjanje drvoreda, gdje će se ukloniti 83 komada stabla smreke i bora. I u Palmotićoj ulici, u Franjevačkoj ulici će se sušiti 12 komada smreke, koje su sad i najviše stradali od udarlog vjetra, bit će isfrezano 106 panjeva i oni od ranije koji su već stabla već bila uklonjena. Znači tamo imate još i dio panjeva koji su, kako se koje stablo sušilo, tako se odrezalo, ali panje ostao u zelenoj površini. Tako da ćemo isfrezati zbog infrastrukture koja se nalazi ispod franjeve na 25, panjeve na 25 cm dubine. A kažem, ono što je važno, vrijednost drvne mase bit će umanjena u cijenu rušenja, tako da ćemo srušiti drvored i naravno pristupiti sanaciji i nogostupa i ceste u Palmotićevoj i u Franjevačkoj ulici. Drvored će vjerojatno uklanjati gradska komunalna tvrtka Flora, čije je poslovanje bilo u fokusu oporbenih vijećnika. Mene više zanima koliko ljudi dobiva otkaz ili je najavljen otkaz u tvrtki Flora. Bit će otpuštanja, potvrdio je direktor Flore Željko Iharoš. Kako su izmjenama zakona o održivom gospodarenju otpadom nakon 15 godina izgubili nacionalnu koncesiju za sakupljanje elektroničkog otpada, prihod je Flori objašnjava smanjen za 40%, a to iziskuje preustroj poslovanja koji će provesti do kraja ožujka. Takav udar ne može preživjeti bez posljedica. Posljedice su, nažalost, često puta i otpuštanje radne snage. Znači, konkretno na vaše pitanje, dok završimo proces preustroja tvrtke i dođemo na optimalan broj zaposlenika koji će moći preživjeti sa ovih 30 milijuna kuna koje nam je ostalo za ovu godinu, tvrtka Flora će otpustiti negdje oko 40 zaposlenika. Uz otkaze vijećnike je zanimao i razlog 25%-tnog poskupljenja parkinga. Zašto je grad Virovitica povisio cijene parkinga ako je država stopirala poskupljenja, točnije ako je išla kažnjavati, znači obrtnike koji su zbog nekoliko centi povisili cijene, a vi ste se oglušili na to, pa evo, konkretno bih volio da mi se odgovori. Nije grad Virovitica podigao cijene, nego poslovni park. Znači kazne, poslovni park nije dobio, ali cijene su znači predane sukladno Zakonu o komunalnom gospodarstvu na javnom savjetovanju u 11. mjesecu. A razlog toga je isto zato što znači žetonjerke ne primaju ispod 10 centi. A razlog je i još povećanje što nije 2008. podignuta ni jedna, znači ni satna ni dnevna parkirna karta. Vijećnici SDP-a aktualni sat gradskog vijeća iskoristili su među ostalim za pitanje o gradnji bazena. Mi smo prošle godine ovdje otvorili tu temu, pa je gradonačelnik rekao da dokumentacija koju smo prikupili je više ne vrijedi, da je vremenski rok protekao i da moramo pristupiti prikupljanju nove dokumentacije. Pa me zanima u kojoj fazi je sad ta dokumentacija, jesmo li počeli nešto oko tog projekta i zanima me kada će se konačno taj projekt maknuti sa mrtve točke s obzirom da to spominjamo još od 2018. godine. Od tada je, odgovara gradonačelnik, porasla i cijena izgradnje bazena s 39 na 65 milijuna kuna.
Mi ćemo prijaviti virovitički bazen na Ministarstvo turizma, gdje je alokacija najveća koju možemo dobiti 50 milijuna kuna. Ostatak od 19 milijuna kuna ćemo... 15 milijuna kuna ostatak, 65 milijuna kuna, pardon, ostatak od 15 milijuna kuna ćemo morati platiti mi kao grad Virovitica. U slučaju da nam na tom natječaju, s obzirom da je jako kompliciran natječaj, to ne prođe, mi imamo još jedan mehanizam koji se zove integrirani teritorijalni ustroj ili takozvani ITU mehanizam, o čemu se tu donosili odluke vezano, gdje smo dobili određena sredstva, pa ćemo prijaviti kroz taj program. Uglavnom, kako god da krene, ove godine ćemo znati vrlo brzo šta je sudbina našeg bazena. Prođe li projekt na natječajima, Virovitičani bi se u novom bazenu mogli kupati sljedeće godine. Proteklog je vikenda u Virovitici održan 26. Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede. Bio je značajna pozornica za mnogobrojne obrtnike, male poduzetnike i poljoprivrednike kojih se ove godine na tom sajmu predstavilo više od 500. Mjesto je to gospodarskih susreta koji za cilj imaju gospodarsku suradnju novih poslovnih subjekata. U svom stalnom prostoru u 3 dana trajanja sajma moglo se kušati, gledati, degustirati, natjecati, uživati, pregovarati, dogovarati, kupovati i sklapati poslove. Završen je još jedan Viroexpo, 26. po redu Međunarodni sajam gospodarstva, obrtništva i poljoprivrede. Preko 500 izlagača predstavilo je svoje proizvode, a tisuće posjetitelja uživalo je u raznolikosti ponude u kojoj je svatko mogao pronaći nešto za sebe. Pa ima svega, ima robe, može se pogledat, preporučujem svima da idu. Lijepo iskustvo vidjeti ove sve atrakcije i druge, na primjer, kompanije koje dolaze iz cijele Hrvatske, čak iz drugih zemalja, na primjer Makedonija, Mađarska, iz Europske unije i tako, da pokažu svoje talente koje mogu pridonijeti ovom svijetu i zapravo našoj Hrvatskoj. Inače, volim da pratim te sajmove i tako dalje. I ako neki dio detalj najde, ja bi kupio. Ovakvi sajmovi idealno su prilika i za novoosnovane tvrtke ili udruge kako bi javnosti prezentirali svoje ideje i proizvode. Među izlagačima je svoje mjesto na ovogodišnjem Viroexpu zauzela i nedavno osnovana poljoprivredna zadruga Naš Lješnjak, koja broji 80 članova iz cijele Hrvatske, čije je sjedište u Virovitici. Pokušavamo tržištu prezentirati i ovu klasičnu priču od polja do stola, htjeli bi na neki način izbjeći posrednike, da želimo doći sa nekakvim finalnim proizvodima do naših kupaca. Imamo lješnjak u ljusci kojeg svi naravno proizvodimo. Neki od nas su već počeli i proizvode lješnjak u jezgru. Imamo sitne količine lješnjaka u obliku ulja, nekakvih namaza. Prvi put na Viroexpu predstavljeno je i obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo iz Samobora koje nudi proizvode od baterna tikve. Ovo im je, ističe vlasnica, prilika da si osiguraju tržište izvan Zagreba i okolice. Baterna tikva je tikva koju mi uzgajamo. Uzgajamo i češnjak i blitvu, znači veliki dio sirovina koje koristimo našim umacima baš mi uzgajamo, a ono što kupujemo, kupujemo baš od kontroliranih proizvođača iz Hrvatske. Trenutno izlažemo opremu za mljevenje i za sortiranje, prosijavanje ljekovitog bilja ili nekih drugih prehrambenih proizvoda i još jedno posebno sito također kao oprema za prosijavanje. Uz brojne goste i izlagače iz cijele Hrvatske, ali i šire, predstavili su se i lokalni obrtnici. Interes je dosta velik, baš smo se iznenadili. Ljudi dosta se raspituju, pitaju, ima dosta ljudi koji nisu ni znali, ako smo iz Virovitice, mi smo krenuli inače sa rezervnim dijelovima, sad smo radimo i poljoprivredne strojeve, tako da interes je dosta velik. U svakom slučaju mislim da je uvijek poželjno da se dođe, ljudi ako ništa drugo bar nas upoznaju i čuju za nas. S istim ciljem svoje izložbeni prostor uredila i udruga svinjogojaca Virovitičko-podravske županije koja broji 50 članova, uglavnom manjih gospodarstava. Na našem štandu imamo sve tradicionalne naše proizvode domaće. Tu su kobasice, kulenove seke, rolane šunke, slanina, imamo bunceke. Sve ono što se u biti nekada proizvodilo, tako proizvodimo i sada, tako smo to i sada izložili. U sve izloženo i uz brojne kulturne i zabavne sadržaje završio je još jedan, kako ga često zovu, sajam s dušom. Stalni zimski termin okupio je više tisuća posjetitelja, a organizatori nakon kratkog predaha već kreću u pripreme za novi, jedan od najboljih i najdugovječnijih sajmova u kontinentalnom dijelu Hrvatske.
Virovitičko-podravska županija u samom je vrhu po broju udruga, od kojih veći dio svojim radom potiče kulturno stvaralaštvo i njeguje baštinu. U ovoj će ih godini županija poticati sa 100.000 eura, a potpisani su ugovori s 45 udruga koje su se prijavile na prvi dio natječaja. Za ugovore udruga u kulturi izdvojeno je oko 36.000 eura potpore. Da su udruge naše bogatstvo dokazuje činjenica da ih Virovitičko-podravska županija ima čak 648. Mnoge od njih njeguju kulturnu tradiciju i čuvaju baštinu. Za taj trud stigla im je i pomoć županije. Danas smo potpisali ugovore za 45 udruga i ustanova u kulturi. To je prvi natječaj koji je bio od strane Virovitičko-podravske županije za udruge i za taj dio natječaja županija je izdvojila 36.000 eura. Još ćemo dva natječaja imati, to je udruge općenito i za braniteljske udruge i općenito, znači ukupno županija za sve udruge izdvaja nekih 100.000 eura na godišnjoj razini. Kulturna udruga Kreda iz Suhopolja jedna je od potpisnica ugovora udruge u kulturi. Cilj je provoditi, promicati i razvijati različite socijalne i odgojno-obrazovne programe za kvalitetniji i uspješni razvoj djece, mladih i obitelji. Udruga Kreda iz Suhopolja bavi se aktivnostima orijentiranim na djecu, mlade, cijelu našu zajednicu, kulturnu baštinu, poticanje čitanja i to je otprilike naš krug djelovanja. Potporu je, među ostalima, ostvarila i udruga Glazbeni festival pjesme Podravine i Podravlja iz Pitomače, koja ove godine obilježava svoj jubilej, odnosno 30. izdanje festivala. Udruga Glazbeni festival pjesme Podravine i Podravlja prvenstveno ima cilj organizaciju festivala pjesme Podravine i Podravlja. Ove godine je to 30. izdanje našeg festivala, dakle jedan mali jubilej. Međutim, uz to bavimo se i promicanjem pjesama Podravine i Podravlja i van samih termina festivala. Značaj potpore izuzetno je velik, slažu se naši sugovornici. Temelj je to za opstanak same udruge i naravno vjetar u leđa za daljnja poslovanja. Ova potpora koju smo dobili zahvaljujući današnjem potpisivanju ugovora ne samo da je jedan od temelja za postojanje udruge, već je najbitniji temelj za održavanje festivala. Jer bez ove potpore i bez potpore općine Pitomača vrlo bi bilo upitno održavanje samog festivala koji je veliki projekt. Zanimljivo za reći da nam je jako bitno to što dobivamo od županije, općine i ostalog, jer mi smo mala udruga i svaka donacija je dobrodošla. A posebno nam je dobar ovaj novi zakon da to dobijemo na početku godine pa ne moramo čekati do kraja sa svojim aktivnostima. A sa svojim aktivnostima i prijavama za financijske potpore udruge će, kao i do sada, nastavljati i dalje. Mi kao udruga vjerujem da ćemo pravdati ovo samim time što ćemo organizirati festival sa izuzetno kvalitetnim pjesmama, poznatim izvođačima, prezentacijom na Hrvatskoj televiziji i sve zajedno očekujem da ćemo vratiti ova sredstva županiji na najbolji mogući način. A to je očuvanje i promicanje kulturne baštine. U Virovitici je otvoren novi ured u sklopu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje namijenjen osobama kojima je potrebno savjetovanje u odabiru ili promjeni karijere, kao i cjeloživotnom obrazovanju. Ovo je 16. takav ured u Hrvatskoj, a iz Hrvatskog zavoda za zapošljavanje naglašavaju kako će nastojati uspostaviti još bolju suradnju s osnovnim i srednjim školama te obrtničkom i gospodarskom komorom. Otvorenjem CISOK-a, Ureda za informiranje i savjetovanje u karijeri, Virovitica postaje još jedan grad u Hrvatskoj koji pruža mogućnosti za profesionalno usmjeravanje i cjeloživotno obrazovanje. Cilj ovakvog jednog ureda je da se što više približimo osobama koje se žele informirati i razvijati svoj profesionalni razvoj. Usluge su naše usmjerene i prema osnovnim školama, srednjoškolcima, i prema studentima, isto tako i prema zaposlenim osobama i osobama u takozvanoj NIT skupini. Ovo je 16. takav ured u Hrvatskoj. Oni su i povezani sa projektom iz Nacionalnog plana oporavka i održivosti, gdje je osigurano 20 milijuna kuna za razvoj centara za informiranje savjeta u karijeri. Važno je istaknuti da taj projekt idemo najprije i sa otvaranjem ovih centara, a s druge strane i razvojem aplikativne i digitalizacije naših poslovnih procesa. Otvorenjem ovog ureda otvorena su i dva nova radna mjesta.
Unutra su sad zaposlene dvije kolegice. Kolegice su u biti po struci ili psihologinja i jedna, druga je kolegica za socijalni rad. Oba dvije su izuzetno emancipirane u svom djelovanju. Isto tako smo, kad smo razgovarali s njima, tražili kandidate, otprilike odabirali ko bi bio u CISOK-u, se vodili da smo tražili nekakvu širinu djelovanja u zajednici od tih kandidata. Jer obujam posla je, ističe Belobrk, svakim danom sve veći. U zadnjih 5 godina područni ured Virovitica odškolovao je i radno osposobio 1380 osoba s područja Virovitičko-podravske županije. Od tih 1380, 470 osoba su nam poslali njihovi poslodavci, znači radi se već o dijelu zaposlenim osobama koji su išli na nekakvo osposobljavanje na zahtjev poslodavaca kako bi sačuvali svoja radna mjesta uslijed, ne znam, modernizacije, tehnologije i svega ostalog, dok je ovih 800-900 ostalih osoba su zapravo bile nezaposlene osobe koje su se osposobljavale za različita zvanja, pomoćna zvanja i slično. Do sada je se pokazali dosta uspješnima. Ove projekte je i prepoznala i na razini Europske unije, gdje se smatraju kao primjerima dobre prakse. Tako da ćemo, ja vjerujem da ćemo i na području Virovitičko-podravske županije imati izvrsne rezultate, ali opet bez sinergije sa lokalnom upravom i samoupravom ne bi to bila kvalitetna podrška. I zato će, naglašava Lončar, nastojati ostvariti i očuvati suradnju s osnovnim i srednjim školama te obrtničkom i gospodarskom komorom kako bi postigli što izvrsnije radne rezultate. I broj od 4156 nezaposlenih osoba, koliko ih je na kraju siječnja bilo u Virovitičko-podravskoj županiji, što više smanjili. Srijeda u ovom tjednu bila je čista srijeda, u narodu poznata i kao pepelnica. Kršćanski je to spomendan kojim započinje korizma. Taj dan za vjernike je zapovjedani post i nemrs, a mnogi će se sljedećih 40 dana odreći određenih životnih navika. Neki će se u korizmi odreći pušenja ili nekih drugih poroka, a mnogi će to 40-dnevno pokorničko razdoblje iskoristiti za odricanje od određenih životnih navika. Čega se i odriču li se uopće ičega Virovitičani i koji je pravi smisao odricanja, provjerila je naša ekipa. Na spomendan pepelnice ili čiste srijede vjernici poste. Tako se samo jednom najedu do sita, a ne konzumiraju meso, jaja i mliječne proizvode. Neki su čitav dan samo na kruhu i vodi. Mi ćemo ribu jesti na podne i tako. Pa odričemo se toga masnoga najviše. Gledamo da po zimi se slabo krećemo i ne radimo tako neke, ja sam na poljoprivredi, ne radimo neke teške fizičke poslove. Pa onda masno ne jedemo većinom svaki petak, gledamo bar da mi Slavonci jedemo ribu. Uz korizmu se već tradicionalno najčešće veže riječ odricanje. Većina se odriče slatkog, alkohola, cigareta, a mnogima je važno i suzdržavanje od ostalih tjelesnih ugoda i užitaka. Ove korizme odreći ću se svakako ugljikohidrata, tih peciva, kruha i nečega, zbog viška kilograma koji su se nakupili. Slatkoga isto, uvijek je to na večer uz televiziju ili neke poslove, uvijek me privlači neki slatkiši i to nešto. I to bi bilo manje više to. Odričem se svake godine u korizmi. Ja preko cijele godine nemam baš nešto, pa onda ne mogu previše, ali da. Gledam da uvijek nešto bude na prehranu, drugačije, evo petak, što inače ne radim, ali petkom onda obavezno gledam da što manje jedem, znači ne ono riba, nego baš nešto puno manje. Većinom na hranu, a šta ja znam, evo, ja tako, mama, ona se odriče dosta puno toga i supruga isto tako, pogotovo isto, a djeca baš i ne, znate kak djeca. Osim odricanja od tjelesnih užitaka, za neke vjernike korizma predstavlja i odricanje od loših navika, poput psovanja, sebičnosti, laži. Ogovaranja. Što su rekli da je to najteže. Onda nek to bude. Iako nekima korizma ne predstavlja nikakvo odricanje, nisu sprezanje. Nemam čega kad ništa ne pijem, ne pušim. Šta se odreći? Ja sam prestara da se odričem. Ničega. Zašto? Zato što ne držim.
Korizmeno vrijeme već je postalo sinonim za vrijeme pokore, odricanja i zbližavanja s Bogom. Međutim, u prošlosti se više držalo do toga, ističu naši sugovornici. U prošlosti su se puno više odricali, sada nekako nismo baš spremni odricanju. Čim kažeš odricanje, već ne. Danas su sebični, a prije možda su se više, ali bile su takvo vrijeme. Kakvo god vrijeme bilo, razumijevanje, nesebičnost i podrška ono je što je u ovakvim trenucima najvažnije. I to ne samo u korizmi, nego svih 365 dana u godini. U srijedu je bio i Hrvatski dan nepušenja koji se od 2003. godine obilježava svakog prvog dana korizme na pepelnicu. Ova ustaljena praksa za cilj ima da se pušače duhanskog proizvoda upravo u korizmi potakne na donošenje odluke o prestanku pušenja i odricanju od te nezdrave i štetne navike. U Zavodu za javno zdravstvo Virovitičko-podravske županije održan je i dan otvorenih vrata na kojem su svi zainteresirani, bili pušači ili ne, mogli izmjeriti koncentraciju ugljičnog dioksida u svojim plućima. U Hrvatskoj nešto više od 35% stanovništva između 15. i 64. godine puši cigarete, dok godišnje od posljedica pušenja umre oko 9000 ljudi. Razni karcinomi uzrokovani su uglavnom prakticiranjem ove nezdrave i štetne navike. Osobito karcinom pluća, karcinom ždrijela, jezika, usne šupljine, karcinom okrašnog mjehura i kardiovaskularne bolesti. Osim tih malignih bolesti kardiovaskularnih, pušenje utječe i na druge tegobe, rekla bi, neplodnost, impotencija i tako, čak je poznato da kod adolescenata izaziva depresiju. A pušačem se, dodaje Mihaljević, uglavnom i postaje u adolescentskoj dobi i to većinom zbog socijalnog pritiska i društvenog statusa. No s vremenom čak trećina eksperimentatora postanu baš ovisni. Dvije trećine ljudi koji su ovisni o pušenju žele prestati pušiti. Trećina ih pokušava, a samo 3% i manje od toga ih uspije u tome. Kako bi se povećao broj osoba koje su prestale pušiti, u Hrvatskoj se od 2003. godine svakog prvog dana korizme na pepelnicu obilježava Nacionalni dan bez duhanskog dima. Dan je to kada županijski zavodi za javno zdravstvo organiziraju dan otvorenih vrata na kojem se svi zainteresirani, bili pušači ili ne, mogu informirati o štetnosti pušenja i prednostima nepušenja, ali i izmjeriti koncentraciju ugljičnog dioksida u svojim plućima. Dobar dan. Želio bih testirati kapacitet pluća. Čitav život sam u sportu, pa stoga nikad nisam imao neke veće potrebe za pušenjem. Došao sam tu jer sam vidio na internetu da su dani otvorenih vrata, pa sam došao provjeriti. Jer iako je nepušač, kreće se i ne svojom voljom izložen je duhanskom dimu, ali i ispušnim plinovima kojima su nažalost zagađene sve urbane sredine. Ključna stvar za smanjenje broja pušača, ističu naši sugovornici, je drastično poskupljenje duhanskih proizvoda. Ja se nadam da bi što god budu skuplje da će sve manje biti pušača. Mislim da, koliko evo sam sa kolegicom sa školske medicine razgovarala, zapravo da ima sve manji broj djece koja počinju pušiti i koja ostaju pušači, baš je zbog toga što su cijene duhanskih proizvoda sve skuplje, što je jako dobro, i mislim da to značajno utječe na učestalost pušenja, osobito kod mladih. Prema podacima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, godišnje se na troškove liječenja posljedica pušenja potroši oko 200 milijuna eura. Duhan je odgovoran za smrt više od 8 milijuna ljudi godišnje. Više od 7 milijuna tih smrtnih slučajeva posljedica je izravne uporabe duhana, dok je 1,2 milijuna posljedica izloženosti nepušača duhanskom dimu. U nastavku pogledajte kako nas vrijeme očekuje sljedeći tjedan. Tjedan iza nas obilježio je napad zime, to jest ugriz zime, koji zapravo nije ništa neuobičajeno ako ćemo reći da je veljača prevrtljiv mjesec.
U tjednu pred nama očekujemo sjetni pad temperature zraka, pa ćemo zbog toga u jutarnjim ali večernjim satima imati temperature zraka ispod nule. Raspone minimalnih vrijednosti u tjednu pred nama očekujemo od minus 5 do 0, najviši dnevni hod temperature zraka uglavnom između 5 i 8 celzijevih stupnjeva, u dane vikenda koji stupanj toplije. Tjedan pred nama temperaturno gledajući će biti hladniji u odnosu na višegodišnji prosjek. Što se tiče oborina, povremene oborine na granici kiše i snijega izglede su početkom tjedna, dok će se od sredine tjedna te u dane vikenda vrlo vjerojatno zadržati suho, ali ne i posve sunčano vrijeme. Izmanjivat će se sunčana, ali i oblačna razdoblja. Zbog niskih jutarnjih, ali većinih temperatura zraka u tjednu pred nama očekujemo mjestimičnu poledicu. Veći dio ovog tjedna obilježit će sjeverni i sjeverozapadni vjetar gotovo cijelo ovo razdoblje. Poštovani gledatelji, još smo jednu kroniku Virovitičko-podravske županije priveli kraju. Do sljedeće subote, lijep pozdrav!